Nakon blokade magistralnog puta Doboj Tuzla u Donjoj Orahovici prije dva dana, veća grupa mještana Orahovica Rijeke je najavila da će put i danas biti blokiran ako se lokalne vlasti ne uključe i ne počnu ozbiljno razgovarati o njihovim optužbama da su zapostavljeni prilikom podjele crijepa, da se crijep i druga pomoć stradalim u elementarnim nepogodama dijeli selektivno i netransparentno. I danas su se građani u 13 sati okupili pred školom u Orahovici Rijeci, čekajući da im se obrati neko od predstavnika mjesne zajednice ili općine. Nakon što im se niko nije obratio, građani su ponovno oko 14 sati blokirali magistralni put Doboj Tuzla. Ponovno je istaknut isti zahtjev da im se neko obrati i objasni kako je dijeljen crijep i kada će crijep dobiti oni koji ga još nisu dobili. Nakon dužeg razgovora sa predstavnicima policijske stanice Gračanica i povećane nervoze građana prilikom obezbjeđenja prolaska vozila sudske policije, dogovoreno je da predstavnici građana u policijskoj stanici podnesu prijavu o svim svojim saznanjima vezanim za podjelu crijepa i druge humanitarne pomoći, o čemu će se u policijskoj stanici sačiniti zapisnik i preduzeti zakonom predviđene radnje. Okupljeni građani su se povukli sa puta u 15 sati i 30 minuta.